Spremna je naša kolegica Ivana za svoje prvo javljanje jutros. Idemo je čuti i vidjeti. Dobro jutro, Ivana. Dobro jutro, Katina. Evo, nalazimo se na USKOK-u za koji dan u Zadar stižu vrhunska imena hrvatskog jedrenja. Ja ti neću otkriti o čemu se radi, nego će to obaviti moj jutrošnji gost, Robert Sandalić. Roberte, dobro vam jutro. Dobro jutro. Pa kako ste rekli, vrhunska imena dolazi na otvorenom prvenstvu države za klasu Melges 24. Jedna vrlo popularna klasa u svijetu koja evo drugu godinu je u Hrvatskoj. Mnogi naši vrhunski jedriličari su došli do tih brodova i evo vozu Kup Hrvatske i ovo će biti drugo državno prvenstvo kod nas. Vi ste domaćin, pa kakav je osjećaj? Je li bilo teško organizirati ovakav događaj? Ma nije, to je nama normalno. Uigrani smo, nema tu nikakvih problema, praktički par dana prije se krene u realizaciju, a sve ovo drugo se obavi tijekom godine, tako da nema nikakvih problema. Evo, zvučna imena dolaze u Zadar, pa koja je onda posebnost ove regate? Pa, to je mogućnost njih svih skupa, oni inače jedru u različitih klasama van dizajn, od Stipanovića, Fantele, Kljakovića i ostalih. Ovo je mogućnost da su se svi naći na istim brodovima u istom brodu i to im je dodatna jedna da se poigraju međusobno da vidi di su, što su i tako. Naravno, bez posade ne ide, dakle svaki ima još i četvoro ljudi u posadi, tako da je njih pet na brodu. 4 do 5 zavisno kilaži. Ima li mlađih naraštaja ovdje? Ima, kako ne. Evo ovaj vikend idemo petak, subota, nedjelje, Kup Svetog Krševana, negdje 100-tinjak djece će doći, ovdje radi 3 dana, 9 regata u programu, tako da evo ovaj vikend će biti šušura u klubu. Možete li nam možda objasniti kakva su pravila ove regate? Pričamo o djeci? Ne, pričamo o Melgesu. Također je petak, subota, nedjelja, mislim da je 7 regata u planu, sve se vozu štap jedrenja i to je to. Potaknuli ste pitanje o Kupu Krševana. Možete nam malo detaljnije reći kad će se organizirati, koji datum, točno da ljudi znaju. Je, ovaj vikend je petak, subota, nedjelja, kvalifikacija za klasu Optimiz za izbor reprezentacije. I doće 100-tinjak, 110 mislim ih je ta trenutno na prijava. Da li bi željeli još neko natjecanje možda spomenuti nakon Krševana, nakon ove regate? Završavamo godinu koju svake godine zbožićno sa klasom Krstaš i to je kraj godine. Jedriličarski klub USKOK poznat je, ima dugu tradiciju. Kakav vam je osjećaj kada vidite iz dana u dan možda neke nove generacije koje dolaze, možda neke mlađe Fantele? Smisao svega ovoga je da se pojavu nove Fantele. Da li će, to će biti malo teško. Biće malo teško, ne ide to baš tako, ali jedini smisao svega ovoga da se radi s djecom i da idu naprijed, to je to. Kakvi su vam uvjeti rada? Nikad ko Englezima i Amerikancima i Dancima, ali za hrvatske uvjeti jako dobro. Eto, hvala vam lijepa. Hvala vama. Evo, dragi gledatelji, čuli ste od 25. do 27. studenog ovdje na USKOK-u, domaćini su i održat će se otvoreno prvenstvo Hrvatske. To je za sada to. Hvala draga Ivana, evo ona je za ranije uz more, nije ni to loše.